Zahvaljujem. Gospodin David Bregovac, izvolite. Dobar dan svima. Moje pitanje je za gospodina župana. Na koji način se županija priprema na eventualno smanjenje prihoda uslijed najavljene porezne reforme, to jest od kojih projekata ćete odustati, odnosno da li ćete na drugi način smanjiti rashode kako ne bi otpali ti planirani projekti? Dobar dan poštovani predsjedniče, vijećnici. Ovo pitanje slično, malo drugačije formulirano je bilo postavljeno i na zadnjoj sjednici skupštine, znači koliko ćemo biti. Ja sam izbjegavao točan odgovor jer me bilo malo strah da ne prejudiciramo, jer brojke baš nisu bile dobre. Ali sad ne možemo od toga pobjeći jer se to zakuhtalo, u stvari zakuhtalo se neformalno. Mi nemamo ni dalje ni jedan formalni dokument, prijedlog, nacrt da se očitujemo i tako dalje. Tako da smo mi napravili izračune na temelju informacija iz medija i tako dalje. Mogu reći da smo ih po meni napravili jako dosta i točno s obzirom na nedostatak informacija i mislim da je župan izašao na jednom press kolegiju vani sa podatkom od 25 milijuna kuna negdje da očekujemo pad prihoda od poreza na dohodak u slučaju da se dogodi ovo što se najavljuje kroz medije. Naravno, mi smo radili različite scenarije, negdje to manje, negdje to više. Mislim da je ovaj iznos čak i negdje najbliže istini. Naravno, kad izađu prave informacije znaćemo točno. Ovdje je jedna sistemska greška u cijeloj ovoj izračunu ovog iznosa je ta da smo mi cijeli izračun radili pod pretpostavkom da će bruto plaće ostati iste. Ali ako se provede ono što se najavljuje da će cijeli javni sektor morati ići niže sa plaćama da bi se ostale plaće jednake, odnosno ako privatni sektor ide raditi, povećati sebi konkurentnost, a ne povećati plaće svojim djelatnicima, onda će ta spirala smanjenja poreza na dohodak biti još i niža za jedinice lokalne samouprave. Ovo je konkretno na vaše pitanje. Znači mi smo u stvari već ušli u pripreme izrade proračuna za sljedeću godinu. Prošle godine je bilo pitanje zašto je nacrt prijedloga došao relativno kasno. Ja vas podsjećam, znači po zakonu cijela procedura treba krenuti u 6. mjesecu oko izrade proračuna. Mi dan danas nemamo smjernice, nemamo državne upute, nemamo osnovni podatak koliko će se taj porez na dohodak smanjiti. Mi baratamo s našim tim okvirnim iznosima. Naravno da će se, kad se bude planirao porez na proračun, odnosno rashodna strana proračuna, da će se ona planirati na način da se završe prvo oni kapitalni projekti koji su započeli. Jasno? A tu su najviše na udaru oni rashodi, odnosno one aktivnosti i projekti koji se financiraju iz tih nenamjenskih prihoda. Primjerice, pomorsko dobro ima izvore financiranja i mi to moramo ispoštivati. Ali znači tu će ući najprije na rezanje oni tekući projekti koji nisu zakonom propisani, sav nadstandard i svi materijalni rashodi. Znači nema rashoda koji nije pod znakom pitanja. Naravno tu dolaze u istu igru i naknade, odnosno i plaće zaposlenih u županiji i kod naših korisnika ako dođemo u onaj limit od 20%. Mi smo od toga još daleko, ali bojim se da određene jedinice lokalne samouprave nemaju toliki prostor kao i mi. S druge strane, kad sam već spomenuo jedinice lokalne samouprave, oni imaju mogućnost uvođenja prireza. Znači oni mogu nekako to i malo i stabilizirati, odnosno malo kompenzirati. Mi nemamo. Znači mi imamo prihode koji su propisane, mi se moramo s njima pokriti i mi ćemo to napraviti. To nije uopće upitno. Kažem samo što će doći u pitanje standard kod nekih funkcija koji smo već, ajmo reći, uspostavili i naši korisnici od toga očekuju. Ja sam na ovoj prezentaciji na prvoj točki i pokazao neke podatke i trendove kako ide ova naplata, pa će vam možda biti i jasnija što nas čeka. Zahvaljujem.